Sredačan pozdrav, dobrodošli u novo izdanje podcasta Bura. Sa mnom u studiju danas je doktor Teo Tomić, nositelj e, liste za Jugozapad, ne ovdje na izborima za Mostar, HDZ 1990. -te. Inače, pedijatar, gastroenterolog. Doktore Tomiću, dobro nam došli u podcast. Jure, hvala. Pozdrav tebi i tvojim pratit pratiteljima. Evo rekao si, pedijatar subspecialista gastronotrolog, magistar znanosti, učesnik domovinskog rata, nositelj odlića hrvatskog pletera, medalja, oluja, ljeto. E, oženjen imam dva sina, Evo, za početak. Za početak, ovaj, toliko, ostatak ćemo saznati evo, kroz ovaj podcast. Dakle, jedan si od utemeljitelja HDZ-a 1990. Dakle, tamo još kad je sjajne rezultate, 90-ka dvije 2006. Uh, bio si predsjednik gradskog odbora Mostar, je, li tako? Tako, je ovaj, tako? Pa onda godinama te nije u, bilo u politici, evo sada opet si se aktivirao, kako, zašto, zašto si izišao, zašto si se ponovo aktivirao? Da, dobro pitanje. E, tada smo stvarno polučili dobar rezultat. Znači, dobili smo, to su bili opći izbore, dobili smo tri županije s hrvatskom većinom. E, bilo je sve dobro, onako odrađeno. Međutim, onda su počeli problemi unutar stranke. Vidjeli smo nakon razlaza da se jedan broj ljudi vrati u HDZ Bosne i Hercegovine. To je bio njihov izbor. Uglavnom stranka je ovaj, jednostavno ugasila se. Ja sam prilike tri mjeseca pred lokalne izbore 2008. dao ostavku na mjesto predsjednika gradskog odbora. Pokušao sam upozoriti ljude iz vrha stranke da, da ćemo izgubiti izbore zbog raznih razloga. Naveo sam sve. Rekao sam da dajem ostavku na mjesta predsjednika gradskog i da, ovaj, ali da ostajem član stranke jer to je bila neko moje opredeljenje. I tako je bilo. 2008. izgubili su izbore ovaj vrlo objedljivo stranka se malte ne ugasila e, iza toga su nastali republikanci neke znači ove kao opozicione opcije e, što sam se vratio pa evo iskreno na nagovor ljudi iz vrha stranke i na nagovor mojih ratnih kolega ja sam tu onako i dalje sam ovaj mek na, na tu svoju ekipu hoću da pomognem i ohrabrili smo me ovi amandmani koje je dao visoki predstavnik koji je donio u vezi izbornog procesa. E, nadam se da ćemo uspjeti skontrolirati te kutije, jer mislim da su dešava najveći menadžering ovaj, stranaka koji su na vlasti i da to treba spriječiti koliko god možemo. I evo i ovim putem ja se obraćam ljudima, onima koji ne izlaze na izbore jer prilike po mojim nekim procenama 30% ljudi izađe. To su ljudi koji su uvezani u vladajuće stranke, imaju neke svoje interese, ali i to poštivan. To je demokratsko načelo. Imaš ti pravo, glasa šta hoćeš. Ali mislim da 65-70% ljudi uopće ne na izbor jer kažu nemam šta izabrat, sve će ostati isto, ne možeš ništa promijeniti. Znači ima dosta apatije u tim izbornim procesima na, na teritoriji federacije, pa tako ima stara. Ja se obraćam najviše njima, da im kažem da se može nešto promijeniti, da pokušamo, da zajedno i da ovaj i da šest i desetog izađu na izbore i ne glasaju po savjesti. Ja sam isto stava da naravno jel, da treba izlasti na izbore i da se ipak stvari mogu promijeniti, ali potpuno razumijem ljude koji smatraju da se ne može ništa promijeniti. Dakle, postoji ta jedna um, ustaljena ovdje struja mišljenja koja kaže sjaši kurta da uzeš i murta. Bili ovi, bili oni, šta će se ovoj Bosna i Hercegovina nakrivo je sve nasađeno, za neku je stvar sve ovdje, šta sada neko će drugi doći, pa nešto će kao biti bolje. Kako bi tu odgovorio ljudima? Da. E, vidiš vidiš, ti imaš takvo mišljenje što, što, što susrećem. mene meni osobno na, najviše potakne ovaj, priča kad se sjedi u kafiću, svi imaju neka svoja rješenja i nude razno razne ovaj, opcije. Ja kažem morate se pojaviti, zašto na izbore? Izbori su ipak najdemokratski oblik jel, odlučivanja. A ja pozivam ljude da, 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 sumiraju rezultate. Znači, neko im nešto obećavao, ako su ispunili to većinu koji su obećali, neki ponovno izabiru. Ako nisu, nek biraju druge. Ja uvijek ponavljam, recimo, da, da, je Hrvatska doživjela Katarzu do 2000. godine kad je smijenjen Ranjo Tuđman i HDZ. Došli su sdp nema problema. Ovaj, vidli su da ni oni nisu izbor pa su promijenili ponovo, ali to je načelo iz, izbora. Znači, mislim da, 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 da nije dobro da se, da se, ljudi jednostavno, da jedna ista garantura vlada toliko godina jer dolazi do, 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 do pojave bahatosti, jel? Znači jednostavno ono, da, da, da si ne promijenio, da ne može niko ništa. Moram isto tako reći da smatram da je ovo Tejtonski sporazum, dvije ove mišovite županije, grad Mostar, da, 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 je, da je podijeljen, da je to što to ja kažem luđačka košulja, jel? Kako isto ga izaći? To sam govorio na na, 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 na čelu stranke ovim svojim kolegama da moramo naći koalicijskog partnera uvjetno rečeno sa bošnjačke strane i da se postavi jedna platforma po meni grad mora imati svoj život minimum znači to je prevoz, to je vodovod to je zelene površine to je aerodrom da radi to, to se mora dogovoriti politika može biti iznad znači morali bi naći sugovornika koji će to ispoštovati jer ovo ovako ovaj, ovo dvovlašće e, to s, mogu, mogu, se proširiti i na, na stajalištu županije. Konkretno ova županija ima tri bolnice. Kad ljudi ovi sindikati, ja imam kontakte i s njima, kad se žale, ja kažem, ministar, kad vam kaže da nema novca, nema novca. Jer to je preskupo, to ne može švicarski kanton plaćati. Znači imamo bolnicu Konjic, Južni Logor i SKB. Za ovu broj ljudi, za ovu županiju, to je enorman velik broj. Nije samo bolnica doktori i sestre bolnica je vešeraj, bolnica su vozni park, bolnica su kuhnja koju niko ne ide i tako dalje. Znači to, to opterećuje proračun strašno i onda, i onda jednostavno zatvorni krug. A to su političke stvari. Jel? Tu se mora naći konsenzus. Jel? Šta kaže, konsenzus je ovaj, nije, najbolje rješenje nego, nego je kao moguće koje, koje se može održati. Jel? Tako da više idem na, na, na tu neku, neku opciju da, da, da se nađe i sa bošnjačke strane da se pruži ruka i da napravimo grad gradom to je jako fina poruka a, No ima li, ima li sluha sa druge strane jeste li ostvarili nekakve kontakte s nekim strankama Bošnjač, koje imaju dominantno bošnjačku biračku bazu iskreno, iskreno nismo a ja imam običaj reći ovakvu razgovoru, najbolji primjer suživota je kad dolaze turisti, parkiraju autobus iza Franjevačke crkve i idu obič Stari most. Taj autobus plati parking, ima i pranja autobusa, ima sve, vodiči vode dole, obiđe Stari grad i vraćaju se nazad. Znači to može funkcionirati bez ikakvih problema, da su ljudi zadovoljni, na, na, da, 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 imaju, da imaju ošćaj, da privređuju, da se od toga i, i, i dobro zaradi, jel turizam vidimo da, da je jedna od, od jakih grana cijele Bosne i Hercegovine, konkretno ovo i Mostara, tako da, da, da se može naći još tih stvari zajednički koje, koje bi ljude vezale. Da li ćemo postizborno praviti neke koalicije, ne znam, što kaže za, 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 treba i druga strana za, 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 neko, za neki odnos. Tako da u svakom slučaju ja pružam ruku da, da, da se to vidi, znači da se dogovorimo ako možemo na minimum nekom šta nije politika. Jel? Znači život grada nije politika. Politika može biti nešto iznad, ali da, da, da sami funkcioniranje grada ne, ne smije biti politički ovaj, uvjetovan. Dobro Mostar nije, jeli znamo i zbog je li opće poznato nije bilo izbora toliko dugo vremena pa evo sada je iz, na, na isteku je mandata uh, ovaj saziv gradskog vijeća i ovaj gradonačelnik realno gledano puno toga je bilo jako loše uh, u, u prije četiri godine neke stvari jesu urađene neke nisu kako ti ocjenjuješ ovaj mandat i gradonačelnika kordića odvojeno a i onda odvojeno gradskog vijeća? Pa, iskreno je, neke stvari se pomakle, uradile se ne, ne, nekva dvorišta, zelene površine, trotovari, to sve stoji. Ali ono onako što, što ja imam običaj reći u razgovorima, znači proračun grada je po novom rebalan 152 miliona. Četiri godine šesto milijuna miliona konvertibilni maraka. Pa ja kažem, gdje se vide? Znaš kao kažu, ne može sakiti pare i kašati. Evo ovdje su pare negdje otišle, ne vidimo uopće gdje su. Jel? Znači, dvorane i dalje nema. Ja sam tu malo osjetljiv na, na, na taj sport. Atletske staze Mostar nema. Sad je ova nova tribina, znači više ne dolazi ovdje da napravi atletski stadion na Mostaru. Bazen imamo taj dole, zatvoreni 25 metarski koji je u krugu sveučilišta. Dole isto imamo određene ovaj, probleme da, da se uzima znatna ovaj znatna kirija na, na služenje bazenom to ne mogu roditelji iz, iz svojih sonarina plat a imamo talenata imamo talenata ima djece koja stvarno plivaju nije samo lana pudar I lana pudar trenira dole svako jutro dođe kad je u mostaru a u principu ide u Trebinje Evo ja pozivam sve članove gradskog vijeća da odu u kurtoaznu, u postu Trebinju, ja dole idem radit, zovnu me, u, radim u bolnici kao pedijatar, vikendom i tako. Znači, bolnica je kraj stadiona. I kad god se popnem na drugom katu, kad god se popnem, pogledam tamo, atletska staza, ona je narančaste boje, ta tartan staza, ona, ono, ono, upada mi u oči i svaki put pomislim, pa Bože, da za nije mogao Mostar imat. Mostar imao nekad odličnu atletu, ja sam inače bio član atletskog kluba Velež, 15 godina, posam sam u Sarajevu isto bavio s atletkom. Ono je samo bila podloga za tartan stazu, znači ono crni onaj asfalt je bio samo priprema i koja se nikad nije napravila. Evo. Tako da, da, ovaj Trebinje imate zatvorni bazen 50 metarski olimpijski, ima pored njega 25 metarski, znači uspjeli su ljudi to uraditi. E, ima kupalište u sred grada koje je otvoreno za sve građane, Znači, jedna rukava, trebišnice se su pre, pregradili i sad ljudi mogu doći napraviti s okolo sadržaja i tako dalje. Sad se ponovno vrat na 26-u. Tad smo napravili bili program, znači to je bila županijski izbori. za, za grad smo bili napravili, konkretno je bila ideja da se napravi jedna šetca oko našeg jezera, jer ovo je, ovo je Božija blagodet koju treba iskoristiti. Ono što me frapira da su oni branu zagradili, da se ne može preći preko nje. Cijela Amerika se vozi preko brane. Ne može ti branit srušiti. Znači, napravio bi se krug, jel? Mm -hmm. I most u vojnu, brana, i da se okolo urede sve sadržaje, jel? Da to bude i kupalište, i veslanje, da se razvija. Neko će voziti biciklu, neko će trčat. To, to, je, to, je, to, je, živi grijeh, ne urad, to je jezero, dovest ga u namjenu, jel? Također smo napravili projekat bili na trećoj postaji na Humu smo napravili groblje. Jer u um, Mostaru ti nemaš gdje kopa čovjeka. To, je, to je, to je strašni problem. Ja? To je isto bilo u programu. E, imao sam ovoga, inženjera prometa, napravili smo ove kružne tokove. Tada, dvije šeste. Jer je to bilo katastrofa. Sad su on to nešto pokušali, okay. ali opet me iritira što svi uzmu obraza da se mora napraviti svijeće, da se mora rondo. Mi imamo rondo jedan koji je sa zasađenim svjetnjakom. Ne treba sad svijeće, dovoljno jedan stup staviti da, da jer, je, jer, je, jer, je, kružni tok najprotočniji vid Da, samo funkcionalan, ne, ne, ja, ja kažem, estetika Ja kažem, otiđite u Petrov u Zagrebu, to je ulica Ranga Mostarski ulica, niti je široka, ima dvije trake. I sve je riješno kružnim tokovima. Ko se vozi gore, ljudi idu u bolnicu, rebro, znaju za to, jel? Znači, dovoljno ti vidjeti. Pa ne treba izmišljati toplu vodu. Prepišeš i gotovo, evo. Znači, ili semafor gore na, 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 Balnovcu. Pa valjda znaju da ujutru gužva u osam. Ujutru kad dolaze ljudi na rad i široko dozgo. Pa pusti ga 10 minuta, 3, min, 3 sekunde izlaz. A u 4 sata je obrnuto, jel? Pa nije problem programija semafor da, da, da bude u funkciji. To, to, mi nikako nije jasno. To su sitne stvari, ali to na svaki dan ovaj, imamo probleme. Isto ovaj kvartovski parking, mislim da je bilo pre, preambiciozno zatvoriti parkinge između zgrada i ljudima oduzeti pravo da parkiraju. On je dobio taj stan, prije u onoj državi je bilo jedan i po mjesto parkirno na jedan stan, jel? sada stanovi privatizirani ali opet si oduzeo pravo moraš ići plaćati taj parking koji je, ovaj, ko, ko, ko je, ko je tvoj faktički znam da je problem da ne parkiraju drugi ljudi koji dolaze sa strane a možda se to može riješiti nekim rampom ili nečim jel? tako da su ljudi nezadovoljni naročito umirovljenici jel kažem neke stvari su radile ali ima dosta prostora pa ne bi izašli na ove ovaj izbore, da ne mislimo da možemo poboljšati. Jav. A što se tiče uh, gradonačelnika, njegov ovaj rad, kako se čini? To je moj kolega, urolog. Uh, ja, ja nemam ovaj, konkretno nekve primjedbe. a i nisam, nisam za, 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 za onu priču, znači možeš kampanju formirati da ideš protiv ili da govoriš afirmativne stvari, ono što ti nudiš, javu nisam a za to da pljuješ to, znači ako pljuješ onda pondi rješenje. Znači ne bi, ne, bi ovaj, ne, ne bi neke davo krajnje ocjene, jel? neke stvari se pomakle u odnosu na, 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 pokojnog Bešlića, jel? to jest, ali, ovaj, ali to još može bolje i mora bolje. Ovaj, s moje točke gledišta, meni se čini kako je njegov najbolji, najveći uspjeh činjenica da nije izazvao nikakve sukobe međunacionalni u ove četiri godine. To je bilo najlakše za učinit i, i ono, i mišlju, mi riječu i dijelom i propustom. Bilo je puno mogućnosti neki potez njegov da izazove ono, međunacionalne tenzije i svi bi jedva dočekali da se krene u Mostaru ponovno pumpati. Međutim, nekako je uspio to sve izbjeći i mislim, s moje točke gledišta, da mu je to bio najveći plus, a sada drugi politički akteri kojima se to ne sviđa koji bi dizali tenzije ali oni su pokušavali radili na svoj način ali drago mi je da on nije nasio evo jel, baš tako drago mi je da nije nasio na, na, na te sve priče to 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 se evo, to se mogu složiti on je otprilike onako odmjeren čovjek i nije nije ovaj nije, nije ne ide na prvu loptu to se slažem e, iskreno e, malo mi nije jasno da, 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 ova mladost, ovaj, da, da, da je toliko, da je toliko to, to obojeno. Jel? ja sam učesnik rata, bio sam u Sjevernom logru kad je pao logor. Jel? Znači jedva sam izašao, strica su mi ranili. Ovaj, ali nemam, svataš, nemam ta animozitet. Ja sam 94. prešao na ljevu stranu, bez ikvih problema. Ovaj, došao mi je moj kum, ovaj, odšli smo tamo, popio sam piće, nisam se nikome zamjerio u smislu bio sam, jel, pripadnik KV tako da, da ovaj gdje, gdje, se, gdje se taj naboj puni, jel da li se to sad navijačke vijačke skupine da li je, da li je tu, tu problem da li tu treba rad s ljudima da, da se to relaksira, jel da je da, ovaj, da, da, da taj derbi bude na razini sporta jel, da, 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 nema, da nema prizvuka ovog nacionalnog ovaj mislim da se treba poraditi, ali Znaš kako kaže, ono iskuće se nosi ovaj, taj, taj neki stav, da li, da li treba o tom više pričat? Evo, ili kažet, manje, više ili manje, da, da, to je više, veliko pitanje. Više pitali. ili manje, ja, ja, ili, ili, <clears throat> ili ukazivat na na, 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 na pogubnost ta, ta, takvih, takvih, ovaj takvih poteza jer nas je neko svezao da, da je ovo Mješovita, Županija, da je ovo grad, ovdje nekva pat pozicija, evo ovdje kao nema ratnog pobjednika, ostalo je kako jest, jel, na neki način, i sad, sad treba, se sve pokušati, jel, uh, znanjem, pameću, gospodarstvom, jel, uh, i nametnuti, jel, da, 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 budeš dominantan u tom smislu, rat je prošao i nema, nema potrebe, ovaj, nema smisla iskopavati tikve ratne sjekere, jer to ne vodi ničom nekako ono pokazalo se u svijetu jeli, da te ratne rane najbolje biznis liječi dakle koncentrirati se na, na zarađivanje na rad na posao na privređivanje jeli, na razvoj koncentrirati se na to i onda preko tog li to je neki recept globalni upravo tako to, to se potpuno slažem i kažem i, i, i z treba i, i političari da što sam rekao na početku da nađeš sugovornika ne možeš, ne možeš ići zaoštravati zaoštravati i, i, i praviti to u ovo je preskupa administracija previše se para odljevo, rekao sam ti na razini županije evo i na razini grada razumiješ ako se asfaltira neka cesta u podveležu mora odmah biti na Gorancima ili tako dalje. Znači, treba biti realno gdje treba, gdje ne treba, da se te pare ovaj, racionalno um, da. troše. Da, ta uh, podvojenost, baš kako si rekao, ako se na podveležu, onda treba i na Gorancima. Treba posvuda, ono jest tako, ali Naravno. nije <laughs> nužno ovaj, da se tako uvjetuje jedan jedan. Ali ajde da vidimo o uh, Jugozapad. Uh, dakle, što je neki neka predizborna obećanja, što je ono zašto, za, zašto, ćete se sutra zalagati vi iz HDZ 1990. kad i ako uđete u vijeće. Da. Pa, <clears throat> jo, prvo, taj, taj, taj parking, parking, ćemo pokušati dovesti u neku normalnu su nezdovoljni, znači barem taj kvartovski da se, da se izbrše one, onaj obavezno ovaj, plaćanje i to da, da ljudima mogućimo. Jel? umirovnicu jako ugrožen, jel? male su mirovine, sve ih opterećuje, jel? Od, od, ovoga, od, od prevoza do, do, evo, do, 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 kad trebaju napraviti sebi naočale, jel? Znači, da, da, se to sufinansira iz, iz fonda. Opet sad dolazimo na razinu županije, ali to je jednostavno jedno drugo veže, jel? Najsmješnije mi je kad čujem da je u, u fondu zdravstva da ima suficit, nema suficita u zdravstvenim u, u fondovima, znači Amerika potroši sve pare iz toga, znači ako imaš para, uvodiš nove diagnostike, stavljaš nove lijekove na, na obaveznu listu lijekova, jel, ne može biti da, da, da tu ima viška para, jel. Ovaj, da, bi, da bi nešto promijenili, sad opet dolazimo do, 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 do izbora, jel, koliko mi možemo dobiti mandata, jel, tri, četiri, ćemo biti ta prevaga, da li ćemo se pitati, uvjetno rečeno, jel, da, da li ćemo moći i o čemu odlučivati to je, to je pitanje ovaj, e, znači trebali zato pozivam pozivam ljude da da, da, da da izađu što većem broju da nam daju priliku ono što smo izobećavali kroz naš program tamo smo to i na web stranci imamo i na ovim, na, na, na ovim posterima i to da, da, ovaj, da, da li će nam dat ovaj, mogućnost da, da implementiramo to što smo mi zamislili pa pa, pa, pa ćemo vidjeti, evo, hoćemo, hoćemo li šta moći onaj konkretno odraditi. E, dakle, kad je riječ o parkingu, e, ono je dosta problematično naplata kvartovskog parkinga, Posebice e, ako se uzme točka gledišta, da to što je naplaćeno nije vraćeno. Dakle, malo koji je parking obnovljen, saniran, dakle, onakav je kakav je i bio, samo se sada... Je, povučena plaća. linija samo. Povučena linija i dalje je te... Uh, zelene površine između zgrada koje bi trebale biti zelene nisu zelene jel to bi sve trebali biti neki kao parkovi tako je to bilo zamišljeno jel tako uzmimo ne znam i, i centar dva i ovamo ovaj uh, tvoj jugozapad svi sve oni prostori između zgrada trebali bi biti nekakva kao igrališta nešto tako međutim nigdje nije tako e sad ukinuti naplatu tog parkinga, znači to je jako puno novaca. Ne, ne, nisam rekao ukinut, samo govorim ono untar um, um, zgrada. Znači, untar zgrada, i ja o, o Ovamo u Stjepana Radića, u ovaj, da, ali između zgrada, to... i tu je isto jako puno novca. Tako dakle, da, jel, kad, su, kad su tako stvari koje su puno novca donose, teško je sada njih smanjivati. To, to slažem. Je interesa svakojakih tu. Tako je, to, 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 se slažem, ali kažem, oni, oni se ubere do, dosta tog novca od ti poreza, prireza, evo ja isto imam suvlasnik sam optike Tomića, od 24 godina ja je supruga, to radimo. Onda kad ti vidiš tamo, 24 godine mi uzmaju neku vodoprivredu, šume, Herceg, Bosne, 0, pet maraka plaćam po kvadratu prostora razumiješ to su ozbiljni novci jel tako je. jel, kažem 152 pedeset dva milijuna rebalans 600 milijuna za četiri godine za četiri godine mislim ovo što se napravilo bilo je na nekim kreditima bolnica je napravljena na kredit, pa to će nam djeca plaćati jel znači nema tu nekog rezona ili su neki ovaj, evo vidim sada da će biti ove ovaj kante, upratio sam na ovim portalima, ne znam sedamsto tisuća eura, šesto tisuća u fondovi, sto tisuća će dati grad jel, da će staviti podređeni kvartovi, ima ove, da se razdvaja otpad, da počnemo i s time. To je isto gorući problem. Evo u Zagrebu je meni sin gore, znam da je bilo isto od početka otpora one, plave, vrece, ovako mm -hmm. onako, ali to je zaživlo. Ide je to jel, znači može to funkcionirati i to treba, jel. Treba, kako ne, kako ne. Uh... Isto moram za depo, ovu deponju mm -hmm. uborak. To je najekološkija deponja napravljena. To je neka željko-zovko projekt, ovo znam u Njemačku, bio sam u toku, to je prije rata bilo. Treba samo taj kolektor otpadnih voda dole. Ona je napravljena po svim uzusima kako treba napraviti deponju smeća. Evo. Što se tiče ove spalionice, o tom sad možemo razgovarati da li ima na ovaj broj stanovnika potrebe, odnosno da li, je, da li ta energija koja se dobije spalionicom, jel, nemaš centralno grijanje, tako da gdje će ti iskoristiti tu energiju. O tome nek struka kaže, jel, ja sam liječnik, ne bi se, ali bi pitao struku šta misli, jel, da, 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 li to treba. Ali mislim da, da je, da je uborak ovaj, sigurno naj, najadekvatnije rješenje. Ja shvatam proteste ljudi koji žive oko uborka, evo, ali jednostavno mora se iznaći neka konsenzus, jel? Rješenje da se vidi ne može trpiti cijeli grad, jel? Ako je sto ljudi ugroženo, jel, treba im dati neku nadoknadu ili odmaknuti objekte, dati im, jel, isplati, da, da, da se ono razmakne, da, da nije blizu kuća, jel, ili kako već, jel, nemam sve detalje, nemam sve informacije, ali mislim da, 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 to, da to se mora riješiti. Da, to je... To pitanje nekako ono, e, jel kako je bilo prije izbora ovih prethodnih, bilo je grozno gradje, ono, pliva u smeću, bilo je sveopća katastrofa. Ali u tom vremenu je bilo pet komunalnih poduzeća u gradu, odgovorno tvrdim. Da, tako je, bilo ih je pet, to je... slabo su funkcionirala i mislim no taj problem i dalje nije riješen dakle on i dalje čeka svoje rješenje ono malo je, malo je situacija sanirana malo je utšano ali i dalje nije se riješilo do kraja pa slažem se nije, nije riješeno ali evo kažem mislim evo rekao sam ta, taj uborak je on je najfunkcionalnije rješenje za, za grad veličine mostara evo tamo se slaže ono po slojevima, onaj dio tečni ide dole, treba samo taj pročišća, pročišćač vode koja izlazi i ti tu vodu kad pročistiš možeš je vrat u neretvu. Mm -hmm. Jel? Isto tako ovaj kolektor dole mislim da nije završen iz nekih razloga, Isto su date pare iz EU, sve živo. Za, zašto nije završeno? Kajem, treba sad ući tamo u papire pa vidjeti zbog čega, ko što. Ono što... je takvih projekata koji nisu završeni, započeto, nije pa je, završeno. To su da su u Mostaru, to su ovi, to, ovo su kapitalni, najveći koje sada spominješ, ali nisu samo, znači koliko je stajala ova dvorana, evo sad se nešto kao gradi sad se gradi, mislim, rekao sam, sramota je, prije rata je, ja sam išao lokomotiva, rokometašce su igrale domaću utakmicu u Nevesnju. Znači, dan danas se nema uvjeta, igra se u školu na Bijelom brijegu. Znači, ono, i sport isto ima, imam tu isto, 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 stav, evo, konkretno, ja sam dole liječnik u plivačkom klubu Zrinski, znam tu situaciju, znam da, da je problem i sa plaćanjem bazena, jer je on u sklopu sveučilišta, evo, Ovaj, tako da ne može se od tih članarina roditelja to poplaćati, ne znam, staza i koristne staze 10 maraka po, po danu i tako dalje. Zrinjski ima najviše plivača jel? i najviše takmičara u odnosu na orku i na velež. Jel? Svi dole plivaju, odmah da kažem. Znači, evo, još, jedan, još jedan, primjer su života. Znači, svi plivaju u jednom dole bazenu i funkcionira. Jel? Znači, nema nikvih e, nacionalnih ili bilo kakvih nedumica, ne nesporazuma, to, to sve funkcionira. Evo. E, mislim da grad treba preuzeti brigu o tom bazenu, jer on zahtjeva i tu grijanje i prečešćavanje i tako dalje. To smo već predlagali. Ja sam pokušao nekim privatnim vezama to ostvariti taj kontakt, da se vidi, ne, ne, ne može shvatiti, jer sveučilište kaže ne imamo novca, traže od klubova da, da rade tu razliku, da plate i tako dalje. E, to, to, se mora rješavati na, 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 toj razini. Grada, Županije, Taj bazen svima treba. Svima treba i taj 50-metarski olimpijski bazen na kojem se priča toliko godina, jel? Dole je zakopana, ne znam. Nije ni početa rupa u južnom logoru i to je sad sve stalo, jel? Je ima kakvo, to kažeš, privatni si uspio šta tu riješiti? Iskreno pokušao sam doći do ovih ljudi koji odlučuju, ali, ovaj, ali sve se to nekako razvodnije. Lišao sam i do rektora, kojeg znam i osobno da je da to se izađe u susret ovo ono ali ni, ni, nismo ništa riješili ponovo je vraćeno na, na, te, na te ovaj naplate koje idu to je negdje znači zrinski ima troškova oko 56.000 maraka godišnje samo na, na korištenju bazena ovaj, to, to je ne, ne, nemoguće platit roditelji se hrvu onaj, bore se i tako dalje ali, ali, to je, to je, to je dosta teško. Jel? Ali kažem, vjerujem da do svučilišta ne može, ne može ovaj regulirati, ali treba te neke zajedničke stvari, jel, treba da bude ovaj, gradska, gradska ovaj, ovaj, usluga, jel? znači po mom mišljenju. je li ona banja što je i sada radila ona je bila pri gradu, jel? Nije, ona bila vlasništvo jednog kluba ili nekoga. Jel? Tako da, ovaj, da, da, da mislim da tu, ima prostora da, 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 se pokrenu i žao mi je što su gasli s ostali sportovi. Mostar imao nekad rukomet, ženski i muški. Imali smo i odbojku. Student je bio, jel, u prvoj ligi. bila je bila atletika. Imali smo dobru atletiku, jel. Tada kad sam ja bio, ovaj, to je bila, baš je bila dobra generacija. Na kraju se napravila atletstva, stazao u brotnju u čitluku, zavaljući Boži Gagre, o pokojnom mom prijatelju je troškog zajedno sa mnom mi smo u Sarajevu tada takmičili za Sarajevu kad smo došli studirati gore iz Mostara Ljubuški je napravio stazu, da li zahvaljujući gospodinu Grgiću Agramu koliko sam čuo jel? ali ovaj Mostar još nema sve staze ok, sad je trbina napravljena, pomjerena je naprijed ali nek se napravi dole na heliodromu, u kampusu jel? Tako nek se napravi kvalitetna u čemu je problem, uh, stvarno ta a, a, atletka uh, recimo Livno ima atletski klub. Je. I to vrlo solidan i masovan. Jel, dakle, uh, jako puno djece bi htjelo na atletko, Evo, prva moja kćerkica, najdraže od svega je šta ćeš trenirati, ona bi trčanje. Da. Jel? Ljudi, ljudi, pogrešno i percipiraju. Ne, ne, ne mora uopće ostati dijete u atletci. Znači, svakome je. treba godina dvije bavljenje atletkom da se nauči pa da zagrijat, može bilo šta drugo. Da se nauči Tako stegnut je. da nauči trčati. Tako je. Masa, masa, djece trče na, na punom stopalu, L. To te nauče tamo kroz trening, jel. Pokušali smo to, bili sad je spalo to na, na Markića, dečko jedan koji je bio članac kluba, on je mlađi od mene bio, on je ostavio čerka njegova, vidim da ima rezultate na razini Hrvatske. On to pokušao, ali recimo nama su na stadion uzeli prostorije, nemamo ni slačione, jednostavno smo izbačeni, jel? Tamo smo imali mi teretanu, ja se dobro sjećam, to je negdje 70. godina, Daniel Temim je donio projekat iz Partizana, on je prešao, bio Partizan Beograd, sa onim lat mašinom, sa onim mm -hmm. imali smo najsuvremeniju teretanu u regiji, jer to smo radili, dali smo bravarima da naprave to, sve smo sprave pravili, jel? Recimo, ta popularizacija, ne znam, ti, ti si mlađi, znači, bila je utakmica Velež Zvezda, i na polovremenu Daniel Temim je bio prvak Jugoslavije i na polovremenu su organizirali da on skače skok To je bilo prelijepo. Znači, sva ta čovjek se zagrio tamo prije, skočio je par ti skokova to je toliko bi imalo odjeka. Ja sam prvi to gledao, tata me vodio na ono, utakmic, razumiješ, i to, to me je ono fasciniralo, jel? kako on to skoči, kako se okrene, jel? Skaka, skače taj Fosberi stil i tako, jel? Sestra njegova isto bila naša članica, ona je sad u Americi, Amra isto imala dobre rezultate. Ara Željko bio prvak Jugoslavije na 100 metara. Ali to puno govori, uh, mislim kad govorimo o sportu, nije tu, ja bih rekao čak i još Mostar da je dobar u odnosu na to kakva je ukupno Bosna i Hercegovina kad se sagleda. Jedna država koja nije u stanju u 30 godina ni blizu nikakve olimpijske medalje doći. To puno govori o toj državi. Evo jedno Kosovo je ovoga ljeta uzelo medalju. Je, je. Malo rijetke su, ne znam, San Marino i tako, liputanci Andora, možda oni nemaju, a možda i imaju, nisam siguran. Dakle, svi imaju neku medalju. Bosna i Hercegovina, ni blizu, nikad ničemu. Što puno govori o toj državi. Pa evo tu kad već pričamo o mogućim rješenjima, e, nogomet klub Zrinski stvarno je napravio rezultate, takmiče su u Europi. Danko Šulen, taj moj prijatelj, stvarno čovjek ulaže i sebe i novce. To je on digo. Ja sam recimo njemu pokušavao ono, pričali smo. Znači, mislim da se treba osnovati sportsko društvo. Može Zrinjski, može i sportsko društvo Velež. Onda bi se i ovi drugi sportovi mogli tu. Tu svi rade ozbiljniji klubovi, ozbiljnije zemlje. Jel? Znači, da, da, se ne zapostave. Evo imamo i judo, imamo pokušava Zadro, dole sinovi mu. Dosta dobro rade i takmiće, jel, borsa ovaj, ima, ali to sve zasniva se na, par na entuzijazmu Entuzijazam pojedinaca koji. Ima svašta nešto u gradu, ali sve na entuzijazmu i ja ne kažem ne treba, ja nisam za to da država vodi glavnu riječ, ja volim da ljudi imaju inicijativu. Ali ako već je netko nešto napravi, pa daj nemojmo otežavati, onu, država po mom mišljenju, grad, država i kad kažem država mislim na sve razine vlasti, ona treba pomoć oko infrastrukture a to je ova tartan staza što govoriš. Pa ćemo mi napraviti klub, jel? ako imamo slačionica, ako imamo stazu, ako imamo teren, pa aj klub će nekako i doći i daj ga onda malo mu pomozi, nemoj mu otežavati, nemoj ga malo ga subvencira i tako, jel? Tako, jer ovdje su ljudi filogenetski su tako građeni. Evo ja sam, ja sam u Plivačkom klubu i Marinko Ferenc je trener. I on ima par djece koji su odlični. Ima Ivan Ivanković koji ima europsku normu, Mnoa Šarić, mali prvak, višestruki BiH, Čavari, brat i sestra, odlični su. Stvarno ima, ima, ima te djece koje, koje, koje vrijedi, vrijedi ulagati, ali ne možeš godzati na pripreme jer nema para, ne možeš ga poslati, jel, bi ga dole u Splitu, Zagreb, da, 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 da dobije još savjet koji, ovaj, ali jednostavno ne, ne, nemaš mogućnosti. kažem, ja sam mu rekao, Trebinje će nas presjeti za jedno tri godine. Ja dole kako idem, odem ja, ja volim to plivanje, odem plivat, onda mi ovi znaju da sam pedijatar, pa me tako ono, uključe. Znači, dole već imaju tri plivačka kluba i vatrepolo klub. Za par godina, garantiram. On su prirodno isto oko mi, to je nekako slična klima, slična i građa. Visoki, ono, lokomotorni su, jel? sad so ja kažem, nisu tamo. Dijete ako je 1,95 pet visoko, ja ono, ako baš nije ono, deskoordiniran. On mora biti nešto. Ili odbojkaš, ili rukometaš, ili košarkaš, ili atlečar. To, to, je definitivno, jel? A to ovo podneblje ima, jel? Ovdje se uvijek priča, jel, gleda se ta NBA, jel? Ti možda se sjećaš Ja sam išao u treću osnovnu gdje je sad gradska uprava. Mm -hmm. Tomo Bubalo je zakucavo sa vrha rekta. Znači, ako je to neka kao pojam, košarkaš, Znači čovjek se zaleti s vrha reketa, skoči, gdje se izvodi slobodno bacanje. Drži loptu u ruci i uguraju košu. Praja Dalpagić. Čudo. Bojan Bogdanović super igra lopte, nogomet. On je bio u Zrinskom i odličan je kao i onda je ono kako izrastu gurnog u košarku. Imaš ti ti ljudi koji sve sportove s loptom dobro, dobro razumiješ ode. I to... to u svakom selu je... ima jedno ta, doslovno, pa, Jedno naravno. dijete od svakog godišta, samo mu reci šta treba, on odmah najbolje u tome. Ovdje stvarno je to čudesno. Dakle, i unatoč ne infrastrukturi i tako dalje, proizvede se jedan Bojan Bogdanović. Ono. I ne samo on, i, i, i u drugim sportovima, dečki i cure. Dakle, ne možeš, ne možeš zatući talent. Toliko ga ima, ne možeš ga otjerati. Baš tako. <laughs> Bez obzira što nema uvjeta ta talent. Mostar je bio rasadnik, jel? Znači, stvarno je bilo po svim sportovima, znači, to je bilo i žao mi je da, da je to jednostavno kasilo. Prvo što kažeš nemaš što infrastrukturu, a to mora mogući grad, jel? Tako je, recimo... To je kad, uloga grada. Kad odem ovaj, kod sestre u, u Zagreb, pa onako malo bez veze šetnja po onom naselju, pa duša me zaboli pet igrališta ima u naselju veličine centra dva, ono. Kožiš, sve bolje od bolje, ljepše od ljepše, ono, i bazeni, sve, a sve je kvartovski. Dakle, nije to sada ovaj, da je nešto čitav grada dolazi. Ne, to je samo za taj kvart, drugi kvart ima svoje. vi je vjerojatno svoj... primijetio dječje igralište. Ima tartan stazu. Tako je. Osigurane tako. su one vratila. Znači imaju spužve na sebi. Jer najčešće povrede se jel na takvim igralištima. Vidio da je bilo parovi kad je pala stativa pa mm -hmm. su djeca smrtno stradali, što je strašno. Jel? Znači to se mora fiksirati. Znači, samo prepiši. Da. Ne treba izmišljati toplu vodu. Jel? Znači ta igrališta i dječji parkovi moraju biti dovedeni u neki minimum zašte, jel? Da, da, ne dođe do povrede. A onda ti možeš ovaj djecu poslati bez straha bez recimo meni što od gradske vlasti najviše smeta je upravo to te neuređene površine posvuda po gradu dakle čitav grad čitav mostar dolazi u park zrinjevac dakle do, ja imam malu djecu ja, pa, jer, pa, pa sam u tome šeta. sada naravno, ja, ja u, tome sam, u toj sam fazi života I to im silno smeta znači čitav grad treba preći čovjek da dođe do parka park je trebalo bi biti posvuda da je nekakav park, jel ako si ozbiljan grad, ako želiš biti ozbiljan grad, sad ako ne želiš, to je druga priča. Ali re, re, jedan centar, dva, pa rudnik, pa jel, posvuda, trebalo bi biti nekakvih parkova, nekakvih igrališta, nekakvih terena. I aj, to aj. je ta infrastruktura, dakle nije samo klubovi da su infrastruktura, jel? Pa nogomet se uči na ulici, na ulici jel? Tako na igralištu djeca uče nogomet igrati. Najprije, pa onda u klubu. Činjenica je da, da nam djeca više ne igraju, postali su sjedeći, evo ja, ja imam u praksi, svako treće dijete mi je neka obstipacija, problemi sa zatvorom, jel. debljina je problem. Dijete koje ne napreduje, uglavnom ima neki organski uzrok, jel. ali debljina je definitivno ovaj, pretilost, je, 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 generalno problem s svjetski, pa, pa i kod nas, jel, jedan od tamo ciljeva što sam stavio u, kako sam ja u tom zdravstvu, jel, da, da se, da se pojača ta preventiva. Ali preventiva počne u prvom osnovne. Znači tamo im se priča da trebaju prat zube, da moraju prat ruke, da gledaju šta će jest, da nije to ovaj junk food i tako dalje. Jel, da, znači tu se krene. Ne možeš ti odgajat u srednjoj školi, ono je već formiran. Jel. Znači tu, tu treba bazirati ovaj, ovaj priču. Isto tako sam ovaj, zato da se pri domu zdravlja, jel, dom zdravlja relativno jel, organiziranje je dobro, da se proširi ovaj cijepni program. Jel. Znači, HPV, jel, to cijepivo, to je human i papilon virus, znači, izaziva karcinom cerviksa kod djevojaka, kod žena, odnosno dobi, znači, cijepljenjem ti spašavaš i od te pošasti. Muškarci prenose taj virus, a žene oboljevaju. Jel. Sa, sa, teškim posljedicama. Znači da se to uvede u, u obavezno cijepljenje. Sad je čak trend da se u petom osnovne curica cijepe. Neko govori da je rano, nije rano. Jel? Jednostavno i je ranije ulaze u pubertet. Jel? To je dokazano. Znači da li će ostvarivati odnose i tako dalje u nekoj toj dobi za par godina, ali u svakom slučaju treba, treba proširiti. Isto tako cijepivo za kog za kog za hemofil To u Hrvatskoj sve, sve ima. evo u nas još uvijek to cijepi u petu jedan, jel? Znači, tu, tu, tu ima, tu ima ovoga, dosta prostora. Stomatološka isto služba može puno bolje raditi. Vidim tu prostora dosta. Samo recimo jedna ambulanta radi tu protetiku, jel? Onda to se nakupi, Onda ljudi čekaju po godinu i dana na te proteze, na, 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 te probleme tog tipa. Onda idu u privatnika, šta će, jel? Znači, jednostavno... A to je opet sve, sve opet input, jel? dom zdravlja osnivaš grad, on dirigira je, neki ritam i treba da, da, se, da, se, da, se, u tom pravcu ide. Znači, nije zapadna medicina toliko jača od nas. Mislim, imaš gore Zagreb tije koji je nama ovaj, blizu imamo, imamo otvorena vrata gore, znači, nego je preventiva kod njih jaka. To, to stalno moramo to poboljšati. Tamo ako ćeš klopt radni odnos, 50. godina muškaraci, prvo moraš rad pregled prostate, kolonoskopiju, gastroskopiju i dođeš na, na, radno mjesto. Jer ti skup, kad se razboliša, u nas se liječe posljedice, uglavnom. Strašno su porastu ti karcinome, autoimune bolesti. Jel, da li je način života, da li je prehrana, da li je stres, da li su aditivi. Teško je sad odgovoriti, ali i kod djece primjećujemo dosta, dosta ti, ti problema. Alergije su izrastom porastu. Jel? Da, alergije pogotovo, ono, svako drugo treći, zašto, dijete, zašto, nešto, e, nešto zašto, zašto zašto okida taj, taj mehanizam jel taj imunologija je stvarno kompleksna ovaj nauka bi rekao jel to to ko skuži taj taj, ovaj, taj stvarno će će biti u, u, sigurno u, u, na pravom putu ne zna se zašto okrene taj proces jel u tom nekom imunološkom odgovoru na alergiju, na autoimunu bolest, ti autoimune ima ti u stvari napadaš sam svoj organizam, jel? praviš antijela protiv svojih stanica, kron, ulcerozni kolici u porastu kod djece, to sprije nije uopće mislilo o tom. Jel? je autoimuna bolest, hipotireoza, diabetes, tip 1, jel? Prije nego što smo počeli snimanje, ponešto pone si mi rekao o tome kako si e, se borio e, vezano za celijakiju kod djece, da brašno bude na recept. Ajde nešto, nešto nam više ispričaj o tome. Pa, to je, to je nekva, moja nekva dug, dugoročna borba. Kad sam došao iz Zagreba, 97. davno je to bilo, tad sam gore imao kontakte, vidio sam kako se treba raditi, počeo sam djeci raditi tijela. S početka pa sam to sve slao u Zagreb, skupljao bi serume pa pošaljem. Pa smo onda došli do toga da počnem rad gastroskopije, pa sam uzmu uzorke pa sam opet slali u Zagreb. Onda smo se nekako borili da naša laboratorija počne rad taj antitijela na celijakiju, da patolog nauči da gleda preparate i to smo nekako zadnjih deseta godina uspostavili i u Mostaru ali je problem bio što, što nisu ti ljudi ovaj svačani u smislu da, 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 su oni potrebiti, jel? Da, da, njima treba pomoć u smislu ovaj, e, znači, ako je celijakija, terapija je jedino znači, totalna bezlutenska dijeta. To znači ako istim nožem režeš kruh ovaj obični i bez lutena ti ćeš ga već, ovaj dijete će se već senzibilizirati, jel? znači dobit će određenu količinu lutena koji će mu napraviti problem na, na tankom triju. Jel? Znači, bolest je ono što kažu sa sto lica, jel? Znači, u celijaki uprate i nekakvi lomovi, nesvrshodni, jer tebi fali svega. Najčešće budu te anemije zbog nedostatka želja, ali fali i magnezija, i kalcija, i proteina, i hranjivi sastojak. Onda kod žena, češća je kod žena, dešavaju se te neki abortusi koji nisu ne neobjašnjivi. Tako da, da je dosta šarolika slika. Ono što je bitno reći da je incidenca 1 naprema 3, prema sto. Znači svaki stoti čovjek u nas ima celijak. Ako BiH ima uvjetno rečeno tri milijuna stanovnika, ne znam više ni koliko, 3,5, trebalo biti 30 tisuća ljudi oboljila, a nemaju registru. Znači prolaze ispod radara, pod nekim drugim dijagnozama ili se, ili vrti u kruga, a ne, ne, znaju šta je. Sad je pokrenut, ovaj, ministar Rimac je Znači sad je došlo da se, da se lista obaveznih lijekova na razini federacije uspostavi, da se to potpiše, da vlada to prihvati. Dugo je to trajalo. To traje zadnjih 5-6 godina. Pokojni ministar Mandić je nažalost jel, umro je, tako da to nije završeno. Ostalo je to sad na ovoj vladi. Evo uspjeli smo to i gore sam ja u toj komisiji za, za prihvatanje. <kuh> znači svak sa svog nekog aspekta, ja sa pedijatrijskog sam rekao da se stavi bezlutensko brašno onda je bilo odgovora da, da nije registrano kao lijek onda ja govorim, znači treba sad nešto registrirati kao lijek u Banja Luci za agencije za registriranje lijekova znači ima ta neka procedura sad smo to pokrenuli Oaj, i, i nadam se da, da će biti, evo barem brašno na recept, besplatno e, ali djeca hoće i slatkiš, hoće i sladoled hoće i, i lizala, el. znači mora sve biti striktno el. to sve iziskuje troškove za obitelj tako da, da evo, to, to je, napokon pokrenuto, nadam se da ćemo realizirati, evo, izvješću te samo da objaviš da je napokon to, to zaživilo. Ovaj, do sada šta smo uspjeli? Prije 10-15 godina sam ja obilađao ove eh, Hrvatske županije i, i, našu, jel, ovaj, kod ovih ministara zdravlja, pa sam uspio dogovoriti da se da jednokratna pomoć. Ali to je bilo samo ono, dok ima para, nisu ušao u proračun znači ne znam, široko gore zapnerska županija daje, ne znam, 150 maraka, ova naša 80 ili 100, kako već se ovaj ko izbor, jel? Ali to svake godine mora zanavljati, ići tamo, tražiti, tako dalje. Evo sad je uspostavljena postavljena puno udruga za celijakiju, dosta dobro rade, jel? Bila je va gospođa kod mene, razgovarali smo, bila udruga i prije. Konkretno na pedijatri je bila adresa te udruge jer nismo imali uvjeta, nemaš novca, nemaš prostor, jel? Pa smo to nešto pokušavali, ali uglavnom ovaj, teško, teško je to išlo, ne, nema sluha baš ovaj, za to. Ali evo, ovaj, nadam se da ćemo uspjeti, pa nadam se da, da, da ćete obradovati s nekim vijestima. Ovaj, da prokomentiramo i ovu novu zgradu pedijatrije, kako vam je tamo? E, iskreno, ja nisam ovaj, više djelatnik pedijatri za nove godine sam izašao iz bolnice, sad radim privatno. Mm -hmm. Evo kažem ti, radim, ni radim, da, da, pa evo, radim u ovim privatnim poliklinikama tu, idem u opću bolnicu Dubrovnik, evo sutra idem dole vikend, sam dežurni na pedijatri, idem u Trebinje, rekao sam ti u bolnicu, Metkoviću dnevnu u bolnicu isto idem, tako da za mene ima posla. Pa došlo je do nekog razumiloženja sa, sa menadžment ono sa dječjom kirurgijom, a voditelj, predstavnik, šef bolnice, dječji kirurgi, onda samim tim dolazi u sukob jer nisam bio zadovoljan kako se tretiraju djeca sa tim nekim kiruškim problemima u stomaku. Jel, ja bi slao, ova, rekao sam, poslao sam djetu u Zagreb, došli smo na riječ i to, to se prekilna suradnja. Nova zgrada je, jel, normalno da je no, nova zgrada, ovaj, uvjeti su, znači, bitno je da se popravi to. Ali ono što moram reći da je ona stara zgrada bila idealna. Znači, u smislu, pokojni doktor Žurovec je donio projekat švedske. Ona zgrada je napravljena šezdeset ja mislim, kad se ja rodio. Ili tako nekako. Jel? Znači, ako si išao ikad u staru zgradu. Kako ne? Znači, svi, ima onaj ona ulaz dole, ono gdje ona kao streha. Da. Tu su ulazila bolesna djeca. A dole desno, gdje je transfuziologija, su mm -hmm. bile ambulante. Znači, tada, 62. se nisu miješala bolesna i zdrava djeca. Znači, dole bi silađe on izbrdo i peo bi se ambulanta za pulmologiju, za gastroenterologiju, mm -hmm. za neuropediatriju, jel? Mm -hmm. To je bilo sve naše, sve bilo pedijatrija U ratu tamo ušla transfuzijologija, onda se prekinuo taj niz, jel? Znači, dole ostala neonatologija intenzivna, pa transfuzija, pa gore neki ambulant, ali imamo prekita, jel? Znači, idealno napravljeno. Jedno sam pisao za jutarnji list su me zvali medicina u Hrvata van Hrvatske. Jel? I baš sam istako to da smo mi, znači, od 62. smo imali rooming -in sistem. To je ono da leži majka i dijete na knjižicu. Ne plaćaš. ti to nigdje ne možeš. Ni Zagreb, ni Beograd, ni Rijeka, ni Pula, ni niko, ni Sarajevo. Jel? Znači, ako ćeš, hoćeš da budeš djetom, sad neko napravi apartman, ali to se ekstra plaća. Jel? Znači, donesen je projekat iz Švedske. Znači, čovjek je potrudio se napravio, To je Goravak Sjećar bio na IC ocijek. Na prvom katu. Mm -hmm. Tamo nam je bilo dojenački. Tamo su nam bila djeca od mjesec do dvije godine. Tamo je bila mliječna kuhnja. Pravili su im se boce. To je sve bilo organizirano. I u sobama ima veliki i mali krevet. Od 62. godine. To ljudi ili ne znaju ili il nisu čuli. Ovi su iznenadili kad sam rekao. Jer niko to nije imao taj sistem. Jer ti imaš taj hospitalizam, jel, kad dijete odvojiš od kuće pa ga legneš u bolnicu, ako nije uz njega roditelj, narošto manja djeca, to, to, je, to je problem, jel. O, tako da, da to postoji. Nova zgrada isto napravljena sad po tom principu, ali to je 10.000 kvadrata. Mi nemamo potrebe za tim brojem. Jel, znači nemamo mi priliv tih pacijenata, razumiješ, to, to je, to, je, preglomazno u principu. Ja sam, kad je bila govora o projektu, ja sam tražio da se ona zgrada renovira. E, opet taj menažment brka, brka make i karte. Ti možeš praviti bolnicu za djecu. To je recimo tipa Klajićeve, evo da, da, uđem u tu priču. Znači ima nešto što se zove klinika za pedijatriju, a ima što se zove bolnica za djecu. Ti bolnica za djecu ima u svijetu možda 10-15, nisam provjeravao zadnje. U toj bolnici za djecu ti imaš pedijatra, imaš dječjeg oftalmologa, dječjeg otorinca, dječjeg psihologa, dječijeg ortopeda, dje... razumiješ? Znači sve je na jednom mjestu, tako je klaićeva koncipirana. Tamo oni ne šalju u drugu bolnicu da ima dječju u kirurgiju, sve je zajedno, jel? Znači ako si ti išao na tu priču, a jes, ti sad već imao završene ljude, treba imati, jel? Znači nama, nama nasušno treba dječji radiolog, jer nam radiologiju čitaju ljudi koji rade odrasle. Da isto onda bi bilo onaj, onda bi radili sve isto ljudi, jel? Znači je bila pedijatrija kao grana jel znači to, to, to je ta bitna razlika jel znači mora biti dječji infektolog znači sve mora biti kako su oni koncipirani jel u zagrebu je opet pa drugačije dječja infektologija infektologija je fran mihaljević jel zavisi kako ćeš ti razviti jel to, to je sve dozvoljeno u pravcu nekom da, da, da to bude ovaj, prema mogućnostima koje imaš jel. ali sad su već ti ljudi trebali biti već unutra i da rade jel ako će to biti dječja bolnica ja sad ne znam ili je li to klinika za pedijatriju ili je dječja bolnica. Jel? A, tako da ja imam uvijek ti neki kritični, ali argumentiran. Odgovor mi argument šta nisam u pravu. Jel? Znači ja sam i bio na tragu tome da se ona zgrada stara renovira, ona je super funkcionalno napravljena, da nam se oslobodi ono desno krilo, da ambulante budu gdje su i bile, da bude ovam ulaz na, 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 ovaj, na, na bolesna djeca, eventualno da se izmjesti intenzivna na prvi kat, jer mi nemamo lista tamo, jel? Mm -hmm. Tako da ti, kad dijete je loše, ja bi ga nosio na rukama dole na intenzivnu sebi. Ja sam ovdje 10 godina intenzivno dole na pediatri, jel? Što je ono smiješno, jel? Znači, samo eventualno izmjest intenzivnu punkt onaj, da, da hitne ulaziš odmah, da ga prima educirano osoblje i da se zbrinjava, jel? Da, da ne ideš ovaj dole u uvjetno rečeno podrum to je ona nula dole, nije ja, to da, podrum znam, nego znam, je znam. E, ona donja strana pa vas zamisli znam. ljudi kao podrum prije dvije nego, godine kad mi tako je. se beba rodila bila mi je malo e. neko vrijeme intenzivno i tako da znam E to, to je taj, taj, se... taj, taj koncept jel? Znači ja bih samo to uradio i to bilo skroz u funkciji iz nekih razloga išao sam na novu zgradu ovaj, mislim da je to bilo bespotrebno ulaganje ponovo je kredit bio je 28 pa 32 pa 40 pa ne znam ako je izašao miliona i tako dalje Ha, dobro. O, za kraj, evo, da još o, prokomentiramo. Rekao si 3, 4, 5 mandata da je cilj na ovim izborima. Iskreno. Znači, ja znam da moji ovaj, misle da, da, će biti više, ali realno je ovaj, realno mislim da je to. Mi smo onda animirali ljude dvije, dvije šeste. Znači, izašli su nam ljudi koji ne izlaze na izbore. Ponavljam. Mi sad, ja isto to pokušavam sada ovaj, tu, tu priču, jer mi znamo, kažem, da, da ima jedna određena bi, biračka vojska koja će glasati za HDZ, BiH i za SDA, jel? E, mi pokušavamo animirati ljude, kažem, koji su, evo sam se rekao, da su apatični, da i svi su isti, svi su lopovi, nema toga ništa. Ostaću kući, neću izaći, evo. Znači, a na nama je da zaštitimo biračko mjesto, jel? evo kažem, u pomoć ove madmana i u pomoć našeg angažmana, mi hoćemo samo da se realno izbroji. Ništa drugo. Mislim da je to minimum poštenih izbora. Znači, ko je za ako ne da se dodaje još jedan križić, da se oni koji nisu došli, da se ubace, jel, da, da, da se prazni listovi ubace, da se ponovo, da se stavi, mislim, što, što je čisti kriminal. Jel. U svakom slučaju izborni mešetarenje. Ovaj, znači, uh, Kažem, ako, ako mislim da, da, da je realno to, Tomo Čurć je nositelj na centralno, ja sam ovamo, Dragan Kozarić je zapad, evo, znači, evo, ne znam, ne znam, kažem, imali smo povjerenje dvije šeste, ne znam ili ljudi nas percipiraju, što vi hoće, imali su priliku, znači, tada moram reći da smo imali mi, tako zvane, ja zovem trojanski konji, evo, svi ljudi koji su bili u stranci, Jel, su se vratili tamo u HDZV Svjetlobrad, dobili su neke se nekure. Neko je bio direktor Eroneta, neko je glavni tajnik HNS-a, neko je postao ovo i ono, jel. Znači, a ovamo je naš veliki broj ljudi ostao, razumiješ. Ha, izvaran, ne mogu reći izvaran, ali smo jednostavno, jednostavno smo ostavljeni kao, kao, prevareni. Jel, tako se osjećam. Da li će ljudi sad to ponovo dati priliku, to je do ljudi. Evo, moje je da izađem da kažem šta mislim i da pokušam ovaj stvari malo, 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 malo uredovati. Jel, ponavljam, 600 milijuna je puno para za četiri godine. To se mora vidjeti. Jel, znači moraju se vidjeti rezultati rada. To, to je, nije samo sađenje mačuhica i ovaj i sad par ovih zelnih površina i tri trotovara. Sve ok, i to treba. Jel, ali kako opravda to, tolike je iznose. Jel, to je ono što, što ako mene, mene zvoni, ono što kažu. Dobro, vidjet ćemo, pitaćemo Marija sljedeći tjedan. Teo, hvala ti puno na gostovanju u podcastu Bura. Hvala tebi. Hvala i vama pošto ste proveli ovaj satak vremena s nama. Vidimo se uskoro.